Pampas trava porijeklom je iz Južne Amerike. Specifičnost ove trave je u tome što formira visoki busen koji je često i vrlo širok, nekada i 2,5 metra. Listovi pampas trave tanki su i dugi oko 1 metar, a cvjetna stapka završava cvjetnom metlicom dužine od 40 do 50 centimetara. Postoje sorte sa bijelom i ružičastom metlicom, ružičaste sorte nižega su rasta. No, ipak, danas postoji cijeli spektar boja pampas trave koje se mogu nabaviti u obliku sjemena. Ova ukrasna i jako efektna trava sve je traženija dekoracija u domovima, a zahvaljujući dugoj stabljici i raskošnim neobičnim listovima, domu daje onaj wow efekt. Elegantni pampas divan je ukras u baš svakoj prostoriji stana ili kuće, a njegovoj čaroliji pridonosi činjenica da se može vrlo jednostavno obojiti i tako dodatno prilagoditi interijeru. Pampas trava može se uzgojiti iz sjemena ili se razmnožava dijeljenjem. Preporučuje se dijeljenje jer sjeme brzo gubi klijavost. Sjeme se sije od kraja zime pa do 6. mjeseca. Nakon sijanja ne pokriva se zemljom, već se samo lagano utisne i zemlja se poprska pomoću prskalice. Temperaturu treba održavati na 22 stepena do nicanja. Kada biljke ojačaju i dovoljno se razviju, presađuju se u vrt. Na odabranom mjestu pampas trava može se uzgajati 6 godina, nakon čega se busen dijeli i rasađuje. Dijeljenje i presađivanje najbolje je obavljati u maju. Upravo zbog robusnosti i visine ove biljke potrebno joj je dovoljno prostora za širenje kako bi imala dovoljno prostora za razvoj. Pampas travu potrebno je obavezno zaštititi bez obzira da li je zima hladna ili blaga. Plutasti korijen pampas trave vrlo je osjetljiv na hladnoću. Reagira na niske temperature, na manjak ili višak vode i ostale promjene. Najbolja zaštita je ostaviti grm do kraja zime ili proljeća. Listovi se mogu povezati u cjelinu tako da voda silazi sa biljke i ne natapa korijen u sredini busena. Pampas trava je močvarna biljka koja traži dovoljno vode, ali samo onu količinu koju može potrošiti. Višak vode dovodi do truljenja biljke, pa stoga treba izbjegavati sadnju na mjestima sa visokom razinom podzemnih voda. Najbolje je posaditi je na sunčani položaj zaštićen od vjetra. Lišće pampas trave vrlo je oštro, pa treba izbjegavati sadnju uz staze. Kada radite oko pampas trave, najbolje je koristiti kožne rukavice.
Zaštita se provodi na način da se vrat biljke nagrne suhim lišćem i travom u obliku stožca. Kako vjetar ne bi odnio zaštitni pokrov, pokrije se papirnatom vrećom ili kartonom. Nikako ne pokrivati plastičnom folijom zbog kondenzacije vlage. Na kraju se pokrije slojem zemlje, a starim biljkama lišće se spiralno poveže kako se voda ne bi slijevala u središte busena. Krajem zime uklanja se zaštita i lišće se održe na visinu od 10 do 30 cm. Ova mjera je obavezna jer omogućuje razvoj novih izboja. Pampas trava najbolje uspijeva na propusnim i lakim tlima bogatim hranjivima. Budući da pampas intenzivno širi korijenje plitko oko busena, lako ga je nađubriti. Okopati ćemo prostor oko busena i iskopati plitki kanal u koji ćemo dodati stajnjak. Ova radnja omogućava lakše širenje biljke, a listovi, kao i cvjetovi, budu bujniji. Što se tiče mjesta sadnje, najefektnije je kada se sadi kao soliter na sredini travnjaka ili u kombinaciji sa drugim ukrasnim travama. Iako se može izvoditi od kraja augusta do početka septembra, dijeljenje pampas trave se preporučuje u proljeće, nakon zadnjeg mraza. Time će se biljci osiguravati dovoljno vremena za formiranje jakog korijenja. O ovoj temi pripremit ćemo poseban video. Ova biljka je u nekim zemljama čak i zabranjena, jer je potencijalno invazivna biljka koja stvara hiljade sjemenki na kraju vegetacijske sezone, a jaki vjetrovi ih mogu raširiti na velike udaljenosti. Sjemenke ove biljke mogu klijati u različitim klimatskim uslovima i u različitim tipovima tla. Ako se korijenje počinje nekontrolirano širiti, potrebno ga je povremeno uklanjati. Pampas trava nema nekih prirodnih neprijatelja te je otporna na štetnike. Uslijed toplog i kišnog vremena mogu se pojaviti gljivična oboljenja koja se očituju kao mrnje na listovima. Suha pampas trava kao dekor u interijerima proživljava trenutno svoje zlatne trenutke. Također se prisutnja dekoracija na vjenčanjima i raznim eventima. Ovaj jednostavan način ukrašavanja vrlo je efektan, priziva jednostavnost i ljepotu prirode u bilo koji prostor.
Pampas trava u interijeru djeluje vrlo opuštajuće i lepršavo i vjerovatno je u svemu tome tajna njezina uspjeha. Možete je staviti u manju ili veću vazu, uklopiti u bilo koji stil uređenja i bilo koji kutak svog doma. Privlačiti će poglede i ukrašavati kako vrt sa svojom veličinom i elegancijom, tako i svaki kutak vašeg doma svojim bujnim i lepršavim cvjetovima. Vrlo je jednostavna za uzgoj i održavanje, a tako lako će se uklopiti u svaki prostor vašeg vrta ili cvjetnjaka.